europski tužitelji istražuju ex-ministra Tolušića vinariju, kako to komentirate? Pa, to su sve stvari koje smo mi već govorili prije. To je Plenkovićev HDZ. Dakle, ja sam mu rekao da je on novi Ivo Sanader. Ja nemam nikakve dokaze da je Andrej Plenković netko ko je upetljan u kriminalne radnje. I dakle, nikad u životu nikoga nisam optužio za nešto ako za to nisam imao čvrste dokaze. A posjeduje čvrste dokaze da Andrej Plenković prikriva korupciju i da je štitio evo i ove svoje ministre. I zato sam ga nazvao mecenom korupcije. Dakle, on je mecena korupcije u Hrvatskoj. On štiti sada i glavnu državnu odvjetnicu koja je muljala u Hrvatskom saboru, koja je sakrila predmet Žalac u ladicu. I da nije bilo Ureda europskog javnog tužitelja i Olafa, mi nikad ne bismo znali da je Gabriela Žalac, odnosno znali bismo mi, ali evo, šira javnost ne bi znala da smo u vladi Republike Hrvatske imali osobu koja je bila toliko zapravo željna toga da se dokopa novaca i koja je bila spremna krasti čak i tamo gdje znamo gdje su najveće kontrole. Zamislite vi kolika je njihova glad za mažnjavanjem novca kad oni kradu iz europskih fondova. A od kad znamo za europske fondove, znamo da su najveće kontrole u europskim fondovima. Ne zato što je Evropi stalo do neke velike borbe protiv korupcije. Evropa pazi na svoj novac. Njih ne zanima što mi radimo sa svojim novcem, što naši lopovi ovdje kradu. Njima je stalo do toga, dakle, da se novac iz europskih fondova ne krade. I zato se ovo sada događa. I oni su toliko korumpirani da ni tu kad su znali, zamislite vi kolika je to glad, da i tu se nisu mogli suzdržati. I što ja imam više reći o Plenkoviću? Pa evo ljudima prilike neka potpišu, ovo je poruka i Plenkoviću i vladi. Dakle, to je jedna korumpirana vlada u kojoj se hapsi njegove ministre. To je jedna vlada koja je proglasila dva puta pobjedu nad koronom i onda smo sada mi odgovorni za smrtne slučaje. Neka pogleda Slovačku, kolika je procijepljenost u Slovačkoj, kolika u Hrvatskoj. Slična. Znači, gotova isto nam je ljudi procijepljeni. Znate kakva je smrtnost u Slovačkoj? Neusporediva. Što to govori? Ista su cjepiva. Da je hrvatski zdravstveni sustav katastrofalno u stanju. Da imamo malo liječnika, da nam ljudi završe u bolnici, pokupe mrsu, neku bakteriju i umiru. I mi se bavimo, trebamo se baviti koronom, ali se trebamo baviti i drugim našim sustavnim problemima. O tom ja govorim. Vratimo razum upravljanje ovom krizom. Nema razuma. Ljudi su u strahu i onda oni mogu prodati sve. Nama je glavna državna odvjetnica koja je muljala i koja je sakrivala predmete protiv Plenkovićevi ljudi, dakle, bila tema 7 dana. Evo, da nije bilo sad ove istrage nove Olafa, ne bismo o ovome pričali. 7 dana, pa to u svakoj državi to je za ne znam revoluciju. Znači, kada vam najvažnija institucija u zemlji koja se treba baviti progonom korupcije i kriminala, kada je na takav način postavljena. Potvrđena optužnica još jednom bivšem ministru gospodinu Lovri Kuščeviću, komentar na to. Pa sve sam rekao. Mislim, što ću vam više reći? Ja ne znam, ja govorim cijelo ovo vrijeme, ali vrijeme je da ljudi otvore uši, da otvore oči i da počnu razmišljati svojom glavom. Dakle, i dok budemo gledali samo je li nama dobro, dakle, neće nikome biti dobro. Znači, trebamo gledati kako ćemo izgraditi naše institucije i razmišljao sam o tome kao predsjednik antikorupcijskog vijeća što trebamo uvesti da se obračunamo s korupcijom. Slovačka je uvela poseban sud za suce i državne odvjetnike. Oni se izmjenjuju s nama. Čas smo mi prvaci Europe po percepciji korupcije, čas oni, Slovaci. I ja mislim da je to možda dobar put, ali nama treba osim toga i uvesti, odnosno vratiti, reizbor sudaca i državnih odvjetnika. Ti ljudi kad jednom postanu suci ili državni odvjetnici, više nema nikakve odgovornosti, nitko ih ne propituje, rade što ih je volja, ima tu i časnih ljudi, to sam uvjeren, dakle, ne treba generalizirati, ali tu su ogromni problemi. Rekli ste, imate čvrste dokaze protiv korupcije, što ćete s njima? Dakle, ja sam ih sve uputio nadležnim institucijama, ja imam mail, evo, sada ponovno za cjelokupnu javnost, ja imam mail kojem dogovaraju prevare u našim veleposlanstvima. Ekipa dogovara kako će izigrati pravilnike i izvući novac. I ja to dajem glavnoj državnoj odvjetnici, ona kaže, mi smo to
uključili. I odbija mi na antikorupcijskom vijeću kojeg sam ja kao predsjednik zatvorio za javnost upravo da bi glavna državna odvjetnica mogla odgovarati na pitanja. Kaže, neću vam na nijedno pitanje odgovoriti. Ja se osjećam isto nemoćan, ali znate ko nije nemoćan? Narod nije nemoćan. Narod je moćan ako se probudi. I dok god bude birao iste, dok god bude trpio ovo, bit će mu ovako kako jeste. Taj mail, tu korespondenciju, dokaze o korupciji ste poslali kad? Poslao DORH-u, dakle to je slučaj koji traje 3 godine. Čovjek koji je otkrio te muljaže u našim veleposlanstvima je udaljen iz službe. Dakle, makli su čovjeka iz službe hrvatskog diplomata koji je to prijavio. Oni su Zorana Konstantinovića u Washingtonu angažirali u našu ambasadu da radi čovjek, dakle, niti je zaposlenik Ministarstva vanjskih i europskih poslova, niti je provedena natječaj, odnosno interni natječaj. Osim toga, to je sigurnosna ugroza. Dakle, ima pristup informacijama, to je samo u Hrvatskoj moguće. Toga nigdje nema što ni radi. Ok, hvala vam. Hvala.